Da sam došao sa Brača iz mjesta od kuda potiče pokojni Don Gospod Metić, kojega je četnička bagra iz Lotvori pekli na ražnju živoga 1941. I u znak pijeteta za njega i za sve hrvatske žrtve nevine poklane od strane četnika, koji se predstavljaju, koji su kasnije predstavili se kao da su oni digli ustanak protiv fašista. Zapravo oni su gori i od fašista i od životinja. Jer nevine ljude su poklali. Ja sam došao odat dužno poštovanje svim hrvatskim nevinim žrtvama od poklanih i ubijenih, bacanih u jame od strane četničkih zlotvora. I Don Gospod Metića, da to neka ljudi čuju i znaju, da su živog svećenika katoličkog pekli na ražnju. Neka je svim tih žrtvama laka hrvatska zemlja, počivali u miru. Amen.